Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Nakon završetka projekta modernizacija Zoološkog vrta grada Zagreba, divlje srce našega grada kuca jačim tempom. Koliko je taj projekt unaprijedio rad Zoološkog vrta, kako je utjecao na turističku ponudu naše metropole i kakvi su planovi za dalje, ispričat će nam gospodin Damir Skok, ravnatelj ustanove Zoološki vrt grada Zagreba. Gospodine Skok, dobro nam došli. Hvala lijepo, dobar večer. Evo, kako sam navela i u najavi, projekt modernizacija Zoološkog vrta grada Zagreba završio je negdje početkom ove jeseni, krajem rujna. Imali smo svečano otvorenje. Koliko dugo je trajalo sami radovi u Zoološkom vrtu i koliko je vrijedna čitava investicija? Pa hvala vam na tom pitanju, prvo zato ljudi misle da je europske fondove zagrabiti samo onako. Sama ideja, izrada projekta i svega sve skupa traje preko 4 godine. Zadnje 2 godine se pripremalo od nacrta projekata i svega onog što morate u jednoj ustanovi raditi i naravno u skladu sa EU fondovima. I onda su sami radovi trajali godinu dana. Što je, kad pogledamo što je sve napravljeno, izvanredno kratak rok, ali evo, ponosni smo na sve to, ali rekao bih donijelo je jako puno. Rekli smo, sredstva su najvećim dijelom došla iz europskih fondova. Da, to je preko 6 milijuna kuna, znači nekih 5% je dao Zagreb, drugo iz europskih fondova. Dakle, veliku podršku svemu ste imali naravno i od grada Zagreba. Pa govorit ću sad u ustanovi, znači spomenut ću i naše sklonište za nezbrinute životinje u Dumovcu, i Zoološki vrt i životinjski kutak, stvarno bez podrške grada, našeg upravnog vijeća, gradskog poglavarstva na čelu sa gradonačelnikom, niti bi toliko dobro zbrinjavali životinje, a i ovaj veliki iskorak i razvoj Zoološkog vrta ne bi bio moguć. Tijekom trajanja radova u samom... A sjetimo se i obećanja gradonačelnika na samom otvorenju ovih moderniziranog vrta, dali smo mu i žirafu. Da, nadamo se da ćemo uskoro ugledati zapravo. Pa ja se nadam. Tijekom radova koji su trajali u Zoološkom vrtu, dakle govorim radovima na infrastrukturi, kako je se to odrazilo na svakodnevno funkcioniranje Zoološkog vrta? Znamo da on nije bio zatvoren. Ne. Zoološki vrt grada Zagreba inače radi 365 dana u godinu. I nijedan praznik, ni Nova godina, ni ništa uvijek radimo i na kraju krajeva i otvoreno je za posjetitelje. Ne samo što naravno se brinemo o životinjama svaki dan, nego smo svaki dan otvoreni za posjetitelje i takva je bila odluka i kod radova. Znači, ja bih rekao da je 1/3 vrta bila zatvorena punih godinu dana. Vrlo veliki dio vremena je bilo gotovo 50% zatvoreno. Ako se gledatelji sjećaju onih baš vremena kada su naši mladi okočeni lavići otkriveni, u tom trenutku smo na glavnim alejama koje su još bile dostupne skidali asfalt, mijenjali ispod toga instalacije i svega. I onda tih nekih, bih rekao, 2 tjedna gotovo da smo imali samo otvoreno onaj dio oko tropske kuće, gibona, patuljastih vidri, vrlo jedan uzak prostor. Što je bilo dosta izazovno za rad, bilo je izazovno za objasniti posjetiteljima, ali meni je fascinantno da ja sam vrlo često i vikendom u Zoološkom vrtu i naravno da uvijek kad vas neko onda pita od smjera kretanja do nečega, onako u tim trenucima sam se uvijek blago ispričao, proste što ne možete vidjeti sve, ali evo radimo na tome. Da u većini slučajeva su reakcije ljudi bila, ma dajte mlade gospod kaj pričate, ja tu dolazim od malih nogu, od kad sam bila klinka ili klinac, samo vi delajte, bomo se mi strpili. I stvarno je bilo divno čuti takve reakcije. Mi smo pokušavali u javnosti konstantno prije svakog vikenda ili svakodnevno ili kako smo nešto otvarali, nešto zatvarali, obavještavati javnost. I vjerujem da smo uspjeli, jer informacija da je nekih 270.000 posjetitelja bilo 2015. godine, a 2016. uz gotovo cijelu godinu takvu situaciju imamo 300.000 posjetitelja. Znači rasli smo. A rezultati oko adventa koji smo nakon samog otvorenja, završetka ove prve faze modernizacije i ono što nam se sad događa u vrtu kažu da smo izgledali na ispravnom putu. Kako su sami radovi utjecali na životinje? Pa tu bih rekao da je prvenstveno vještine i timaritelja, ali cijelog našeg stručnog tima, i zoologa, i veterinara i svega rezultiralo time da se prvo dobro planiralo na koji način ćemo ih i gdje premještati
i da nismo imali većih problema. Odnosno, kad god bi neki bučni radovi bili na određenim dijelovima, onda smo stvarno životinje već unaprijed planirano premještali i bilo je u redu. Kada pokušamo nabrojati zapravo sve ono što nam je modernizacija donijela, vjerovatno ne biste se mogli svega sjetiti, ali možete li nam neke od noviteta? Ne mogu se svega sjetiti, ali sam svaki dan tamo. Jel? Prvo treba reći da je napravljen privremeni ulaz koji je sada zatvoren i molim gledatelje da odlaze na onaj stari vjekovni ulaz, da to tako kažemo, koji je od 1925. godine kroz Park Maksimir. Nakon toga su napravljene i južna i sjeverna ograda. Onda recimo da je većina šetnica kompletno promijenjena. Napravljene su nove kotlovnice na pelete. Zatim krenemo od naših upravnih zgrada. Napravljen je novi restoran s odmorištem i vidikovcem sa velikim brojem WC-a, muških, ženskih, za hendikepirane osobe, za prematanje beba i jedan veliki kompleks. Onda, kad krenemo u vrt, prolazimo dalje pokraj afričke volijere, jedna od najmodernijih sada u svijetu, tek će zasjeti u punom sjaju afričke volijere za ptice, kada pustimo ptice nakon i ove karantene oko ptičje gripe, ali kad zatopli. Zatim dolazimo do Lavljeg mosta koji je potpuno obnovljen. Nakon toga prvo proširenje zoološkog vrta u povijesti je na onaj Labuđi otok koji je uređen i napravljen je novi most na njega. Onda dolazimo do kompleksa koji je tako gdje su trajali najviše radovi, to je kompleks Madagaskar sa nastavom za madagaskarske ptice, madagaskarske majmune, nove WC još, zatim suvenirnicu, vrlo modernu suvenirnicu, unutar koje isto tako se može vidjeti unutarnja nastamba za madagaskarske kornjače. Pardon, kod one nove lijepe lavare smo zaboravili reći jedan zebrin trg, prekrasan, koji je novo mjesto okupljanja i vrlo uspjeli dio. Već u 10. 11. mjesecu ili sada klinci iz vrtića, škola se tamo vole pojesti gablec, okupiti se i tako. Onda dolazimo do novog ulaza koji je napravljen, ne samo onaj novi ulaz sa novim prodajnim mjestima, sa rampama, sa jednom cijelom zgradom, nego je obnovljen i most u koji se nekada ulazilo. Ona kućica koja je nekada drvena služila za prodaju karata, to je naš novi infocentar. Onda recimo kad ste ušli kroz taj novi ulaz, odmah desno se dolazi na novi most koji je napravljen, koji spaja onaj prvi otok preko prvog jezera do naše ptičarije takozvane. Tu je obnovljen napoljski ribar. Evo možemo... U nedogled. Da, napravljeno je izuzetno puno, a još kod upravnih zgrada nešto novo što nam je izuzetno drago, jer je primarni cilj zooloških vrtova zaštita ugroženih vrsta i edukacija. To je nova edukacijska zgrada koja nam je riješila i prvo to da možemo primiti što više ljudi, ali drugo što smo dobili kancelarijski prostor za djelatnike, tako da evo, sad, već smo se toliko priviknuli. I jedan edukacijski trg smo tako isto dobili za događanja, pa upravo prošli vikend kad smo obilježavali Dan svijet divljih vrsta, smo to radili na tom edukacijskom trgu. Brojni posjetitelji zapravo sada kad prošeću zoološkim vrtom možda i ne znaju zapravo da je zoološki vrt jedan pravi sajam dijela hrvatskih umjetnika, odnosno arhitekata. Tako je, ali... I sada prilikom ove modernizacije mi smo se trudili zajedno sa nadležnim tijelima u gradu, zavodima i svemu da nikako ne odstupimo od nečega što je rađeno kroz povijest razvoja zoološkog vrta, pa nadam se da smo uspjeli. Što se tiče cijene karata, odnosno ulaznica za zoološki vrt, ona je nakon modernizacije povećana u odnosu na stanje prije ili? Ne, ona je vraćena na stanje prije, znači tijekom tih radova imali smo smanjenu cijenu ulaznice, sada je ona 30 kuna za odrasle, za djecu iznad 7 godina 20, dok je za djecu ispod 7 godina besplatno, što je jedan kuriozitet. Vrlo malo zooloških vrtova u svijetu ima besplatno za bilo koga, pa i za djecu ispod 7 godina. A ova cijena od 30 kuna za odrasle, recimo držimo se nje kao nekakvog indeksa, rekao bih da najbliži zoološki vrt nama u Ljubljani ima 2 puta veću cijenu, Budimpešta gotovo 3 puta, da o Beču i o nečemu drugome ne govorimo. Naravno, uvijek je nepopularno dizati cijene,
ali evo sad iz iskustva nekakvog i oko financije nečega, nama bi i malo podizanje cijene iznimno puno značilo. Na kraju krajeva ustanova smo koja eventualno nekakvu zaradu ne odnosi niti šalje nikome, nego sve ulažemo u daljnji razvoj. Spomenuli ste zapravo veliko povećanje broja posjetitelja, pogotovo vikendima koji se događaju u Zoološkom vrtu. Posjećuju nas stari turisti? Strani turisti. Da, pa evo krenimo od same, rekli smo već da smo imali povećanje u ove godine kad smo imali najveće radove sa 270 ili 80 na 300 tisuća, a nakon modernizacije je bilo zanimljivo, imali smo prekrasan sunčan dan i onda nam je bila kiša 7 dana. I onda nakon toga je već zahladilo dosta, ali smo imali nevjerojatne brojke koje nikad nisu bile takve u povijesti Zoološkog vrta grada Zagreba. Onda smo organizirali advent, priključili se velebnom adventu grada Zagreba, dobili podršku turističke zajednice, mada nismo u onaj osnovni program ušli, jer nismo znali točno ti zadnje otvorenje nakon modernizacije ili trebalo to sve uglazbiti zajedno, ali iduće godine ćemo svakako. Imali smo, ja se sjećam svakog vikenda u 12. mjesecu, nevjerojatne brojke, znači nekakva subota ili nedjelja, maglovito vrijeme, -3-4, po 1500 ljudi u Zoološkom vrtu, što su velike brojke. A evo u subotu, što je za početak ožujka, i ajde, bilo je lijepo sunčano, ali još nije to na toplina ili nešto, smo imali gotovo 4000 ljudi. Što je vrlo nas veseli, ali naravno i spremamo se onda za takvu posjetu koja će rasti naravno kroz one mjesece koji su udarni za posjet Zoološkom vrtu, da budemo spremni, da ljudi ne čekaju puno, da dobe informacije, da to bude prohodno i tako. Osim što je modernizacija zapravo u potpunosti izmijenila infrastrukturu Zoološkog vrta, da li nam je donijela i neke nove životinjske vrste? Pa da. Teško je sad govoriti o njima, jer kažem, osim zbog ptičje gripe, jedan apel posjetiteljima, imamo informacije na svakom kutu. Ptice su zbog ptičje gripe trenutno sve u unutarnjim nastambama, neke se mogu vidjeti, ali većina ne. Biće tu najzanimljivije upravo vidjeti kod afričke volijere što je sve tu novog, ali dozvolite mi da, znači mi smo završili s tom, to su bili i ciljevi, jednostavno rokovi koje smo morali pratiti, 15.10. Tako da i neke nastambe koje smo završili, pogotovo vanjske, još nisu bile pogodne za pokazati životinje koje će biti u njima, jer zbog čisto zime. Ali dozvolite mi da ostavimo kao iznenađenje ne samo u ovim novim nastambama, nego sve ono novo što će se događati u Zoološkom vrtu grada Zagreba. Ne govorim samo o prinovama kojima se neizmjerno veselimo uvijek, nego govorimo o nekim novim životinjama koje dolaze kao iznenađenja. Dva su razloga, prvo da stvarno bude iznenađenje za građane, a drugo, uvijek smo oprezni, znate, koji puta kad ste nešto planirali ne ispadne tako kako je, ali ne samo nove životinje, ne samo prinove koje očekujemo, ne samo prinove koje smo dobili tijekom zime, nego i broj aktivnosti raznih koje planiramo ove godine će, vjerujem, iznenaditi sve one koji vole i posjećuju i prate rad Zoološkog vrta. Okvirno, da li bismo možda mogli saznati koliki broj životinjskih vrsta trenutno? Da, trenutno imamo oko 7700 životinja u 360 životinjskih vrsta. Naravno, na 7 hektara pitat ćete kako je to moguće. Naravno da je veći broj od tih 7700 bez kralješnjaka, malih životinja, govorimo i o ribama i o nekim insektima i tako. Kada se po broju životinja stavimo uz bok primjerice Zoološkom vrtu, spomenuli ste u Ljubljani, Beču, možemo li mi biti zadovoljni sa našim brojem životinja? Pa, zadovoljni, ja mislim da smo mi svakako jedan najljepši mini zoo, ali shvatimo našu veličinu. Znači sa Bečom se nikako ne možemo uspoređivati, sa Ljubljanom svakako, sa Ljubljanom jako dobro surađujemo i meni je nevjerojatna činjenica i veseli me izuzetno da sad upravo radimo određena istraživanja i kod naših posjetitelja, tako da mi je teško govoriti, nemam nekakvu okvirnu brojku, ali ovo je ovako, otprilike ja bih rekao da 1/5 posjetitelja Zagrebačkog zoološkog vrta dolazi iz Slovenije. Zanimljivo. Drugačije su konfigurirani zoološki vrtovi, kažem, i vis-a-vis kolegijalnosti, u Ljubljani je lijep zoološki vrt, ali puno Slovenaca preferira naš.
ali sa Bečom, Pragom i takvima je se teško uspoređivati, ali naravno nikad se niti ne uspoređujemo kroz brojke. Kažemo, od ovih 7700, to nije neka brojka, to je činjenica samo, kojom bi se mi natjecali. Mi prvenstveno želimo da sve naše životinje žive u najboljim mogućim uvjetima koje i propisuju standardi Europske asocijacije zooloških vrtova i akvarija, ali i da se mi prvenstveno koji tamo radimo, koji najbolje znamo kako se naše životinje osjećamo ponosno u kojim uvjetima oni žive, tako da brojka nije nikad ono najbitnije. Nego koliko dobro žive te životinje, koliko smo kvalitetno uključeni u koliko projekata za zaštitu ugroženih vrsta, što radimo u suradnji sa raznim od inozemnih nekakvih znanstvenih foruma ili projekata unutar te asocijacije, što u Hrvatskoj. Također, vjerojatno većina naših gledatelja zna, svatko od nas može postati i zooposvojitelj. Što to točno znači? Pa imate na našoj web stranici dobro to označeno. To je jedan projekt gdje možete posvojiti jednu životinju. Imate 3 kategorije posvojitelja, to je brončano, srebrno i zlatno, što je jedan, ovisno o novčanim sredstvima, ali generalno za to dobijete i godišnju ulaznicu i razne poklone. Životinju ne vodite doma? Ne. To je posvojenje i vaše ime se ponosno istakne uz nastavu da ste posvojitelj. Imate poseban tretman kad dođete vidjeti tu životinju i dobijete, kažem, razne poklone, godišnju ulaznicu i tako. Postoje li neke životinje koje su posjetiteljima najzanimljivije, pa iz toga i najviše i posvajaju? I može li se jedna životinja više puta posvojiti? Da, posvojitelja može biti koliko ih se javi, ali zato imamo i rang listu, recimo, od najpopularnijih. Nekad su bile, pri vrhu se izmjenjuju crvene pande i afrički lavovi. Tu su još uvijek morski lavovi negdje u blizini. Naravno da su sada tuma i uzuri najviše na listi, to su naši lavići koji su se okotili 16.6. i oni su sad najpopularniji. Evo i sami ste malo prije spomenuli restoran Babalu. Naime, on se nije otvorio krajem 9. mjeseca. Njegovo otvorenje je nešto malo bilo odgođeno u odnosu na završetak modernizacije. Zašto je došlo do toga? Pa iz formalnih razloga, zato jer zoološki vrt ga je izgradio, mi smo vlasnici restorana Odmorišta Vidikovca, infrastrukture i opreme, ali se restoran dao u zakup, onda ste imali proces javnog natječaja i to je bio jedini razlog. I onda naravno kad je novi zakupnik Adria Grupa ušla u restoran, u naš Babalu restoran, inače znate što je Babalu? Koja je to životinja? Ali ne bi trebao biti, neću reći. Ne znam ni ja. A nije životinja? Tek ćemo u travnju saznati. Je životinja, samo ne znamo koja. U travnju dolazi Babalu. U travnju će nam se otkriti. Ali evo kažem, onda je trebalo i dok su kolege iz Adria Grupe ušle i tako i koncepti, program i zaposlene ljude, tako da je onda to trajalo do 14.1. je svečano otvoren restoran. I evo danas smo imali jedan veliki sastanak, jer naravno i kolege iz restorana ovakvi vikendi usprkos našim i najavama su iznenadili koliko posjetitelja dolazi u zoološki vrt. Imamo Jamesa, poznatog kuhara iz Teksasa. Evo, mislim, to je zgodno. Djelatnice, konobari, kuhari, sve su već integrirani u našu obitelj u zoološkom vrtu, svi se dobro poznajemo. Jako je dobro što konačno i naši djelatnici imaju topli gablet svaki dan i veseli nas što posjetiteljima možemo pružiti to. A što je bitno, recimo, kad govorimo o tim životinjskim vrstama? Naravno da će se svako dijete ili ljudima biti interesantan majmun, lav, neki veliki sisavci, primati i slično. Ali toliko toga ima zanimljivog u našem zoološkom vrtu, ali koji put me znaju i prijatelji pitat, joj, bil sam u zoološkom vrtu, ali sat i pol otprilike. Za sat i pol, i to je lijepi doživljaj. Ako imate vremena, dođite na sat i pol. Ali inače bih preporučio cijeli dan, ako ne pola dana. Jer onda ćete vidjeti kod onih malih životinja, interesantnih priča, ili imamo krasne pokraj svih nastambi ili životinja, imamo lijepe edukacijske priče i onda ćete tek shvatiti šta je to u toj biologiji, u životinskom svijetu, u fauni toliko zanimljivo.
Evo i sami ste nekako načeli moje sljedeće pitanje. Zapravo zoološki vrtovi, ne samo kod nas, naš zagrebački, nego i u svijetu, zapravo su evoluirali od pukog izlaganja životinja. Sada se zapravo stvari nekako svode i na edukaciju. Zoološki vrt grada Zagreba pruža brojne edukacije svojim posjetiteljima. One su jako raznovrsne. Da li su one na dnevnoj, tjednoj bazi? Kako to ide? Pa znači investitori, europski fondovi i grad Zagreb, osim nekih ciljeva koji ste dobili za izgradnju objekata, infrastrukture i svega koje ste morali poštivati od rokova do onoga što ste se obavezali, naravno da imamo i ciljeve od povećanja broja posjetitelja, ali isto tako edukacije. Znači nekih 18.000 ljudi koji je prošlo kroz edukaciju, obično u prosjeku, recimo 2015. 14. Sada je neki cilj dignuti na 24.000. Što to znači? Znači edukacija u zoološkom vrtu, naravno da ne možemo reći da je svaki posjetitelj educiran ako je pročitao naš letak ili nešto. Nego govorimo o nekoliko vrsta, govorimo o vrtićima, školama, znači imamo poseban program za vrtiće, poseban program za djecu od 1. do 4. razreda, pa 5. do 8. I sada upravo šaljemo svim školama jedan novi osmišljeni program. Ali govorimo onda i o recimo ovakvom danu divljih vrsta kakvog smo imali u subotu i masa toga ima preko godine kada obilježavamo određene stvari gdje radimo edukacijske kutke u zoološkom vrtu gdje djeca ili uče kroz izradu određenih maketa ili slikaju ili istražuju, uče koristiti mikroskop ili upoznavaju životinju, znači kroz to. Ili ovo je jako bilo zanimljivo upravo Svjetski dan divljih vrsta gdje su djeca mogla naučiti šta je to i slonovača i ne koristiti ju, kako ju prepoznati, kako prepoznati predmete od kože koja je napravljena od ugroženih životinja i masu drugih stvari. I onda su tu naši jako popularni programi tipa Divljeg ljeta u zoološkom vrtu gdje djeca provode po 5 dana u zoološkom vrtu i uče svašta. A što se tiče samih edukacija, da li su one postojale i prije procesa modernizacije? Da. Ja bih rekao, kad susrećući se na tim nekakvim kongresima ili godišnjim sastancima, da s obzirom na veličinu našeg zoološkog vrta, da smo stvarno sa edukacijom u vrhu i vrlo sam ponosan na to i ono što javnost može očekivati posjetitelji da ćemo samo nadograđivati i širiti to. Naime, upravo vi ste rekli, nekad su zoološki vrtovi bili u bogatim kolonijalnim zemljama ili hir nekakvih bogataša koji su dovukli životinje. Bilo je najbitnije vidjeti ih uvijek. Mi sad često imamo pitanja, recimo serval je divlja mačka, mala divlja mačka iz Afrike koja živi u savani, tako uvijek se skriva u nekakvim visokoj travi i sličnom terenu. I onda ljudi znaju pitati kad dođu do nastambe, pa Bože, zake ovo niste pokosili jedva da ju vidim. Vi morate svakoj životinji pružiti mogućnost da kad se ne želi biti viđena, da se može sakriti, da može imati svoj mir. Ili kod vukova imamo i jame unutra i panjeve i tako. I kad vuk odluči da mu baš se više ne gleda ljude, onda on mora imati mogućnost se maknuti. Da ne govorimo onda o veličini kaveza ili uopće o načinu timarenja i držanja životinja. Danas je zoološki vrst prvenstveno mu cilj treba biti upravo na tome, na zaštiti ugroženih vrsta na nekoliko načina. Na jedan, kroz edukaciju građana šta se sa određenom vrstom događa u svijetu, ne samo vrstom, nego i florom i faunom i kompletnom planetom. Do toga da možete biti u uzgojnim programima, znači neke ugrožene vrste u svijetu, znači možete biti procijenjeni od tih određenih grupa koje imamo u našoj asocijaciji i koordinatora, da ste pogodni za razmnožavanje tih životinja i onda vaši mačići ili nekakvi potomci tih vrsta mogu završiti na reintrodukciji. A drugo je, znači, ta zaštita ugroženih vrsta i edukacija, to je vrlo, vrlo, naravno, blisko. A zabava, kao zabava u onom nekom smislu, kao što je nekad bilo u zoološkim vrtovima, svakako ne bi smjela biti. Znači, zabava u onom dijelu što će privući ljude. Znači, da biste ih mogli educirati. Ali čak bih zabavu kao riječ ne bih upotrebljavao, nego da budete dovoljno zanimljivi, da budete dovoljno ugodni da, recimo, obitelji dođu, jer je najbitnija ta edukacija, naravno, od najmanjih nogu,
pa da budete ugodni i zanimljivi, ili recimo naš restoran uvijek je postao ugostiteljski objekt, ali relativno mali u zoološkom vrtu koji je bio limitiran u smislu što je mogao pružiti. A sada, i onda su ljudi vrlo često planirali izlet, otići ćemo u zoološki vrt, ali onda ćemo otići negdje u neki restoran. A sada si obitelji mogu planirati u zoološkom vrtu, imaju puno više mjesta gdje se mogu i odmoriti i onda krenuti u daljnje razgledavanje, mogu pojesti nešto toplo, nešto kvalitetno i onda nastaviti sa razgledavanjem. Tako da danas u zoološkom vrtu, ja bih, da me neko pita koliko bi mislite da bi nam bilo potrebno, ja bih rekao dođite ujutro oko 9-10 i vjerujem da oko 4-5 popodne bi to bilo to. Ako stvarno želite sve pogledati onako u miru kako treba. Drugo, upravo ta činjenica, znaju ljudi onako doći, pa pogotovo kad su bili mali lavići, mislim još uvijek su tu i jedno nisu više toliko mali, mada još uvijek su bebe, ali oni su znali legnuti za panja. Ne? Sad, pa pogledajte, ja sam došao iz Rijeke i sad oni tamo spavaju. Možete vi napraviti nešto? Ne možemo. Životinje ne uznemiravamo, znači treba. I ono što je najljepše, ali i preko tjedna, ne samo vikendima, preko tjedna, kad je manje ljudi u zoološkom vrtu, predivno je doći kod brojnih nastambi, pogotovo sad kad govorimo o ovim novim nastambama koje će biti walk-in nastambe. Znači da možete ući u samu nastambu u afričku volijeru ili u Madagaskaru kod lemura. A taj recimo sad dio kompleksa Madagaskar ima jedan krasan puteljak gdje je park lupa, gdje kad sjednete možete u istom trenutku vidjeti kada naravno sada u proljeće odu lemuri van. Lemure, varecije, znači to su sve podvrste madagaskarskih tih majmuna. Iza ćete imati bjeloglave supove i uživati u prekrasnoj prirodi parka našeg Maksimirskog zoološkog vrta i gledati interakciju tih životinja, ali zato nemojte samo protrčati, nego se zadržite, sjednite, pogledajte. Evo, rekli smo, brojne su edukacije, obilježavate različite dane u zoološkom vrtu, rekli smo, obilježili ste i advent, čak i dan zaljubljenih te fašni. Ko dolazi na ideju obilježavanja određenih dana u zoološkom vrtu? To je nekakva sinergija svih zaposlenika, ide se demokratskim putem, ili? Pa nešto postoji kao tradicija, neki programi su postojali, a nešto... Pa gledajte, mi imamo razne forme od sastanaka uprave, ali najčešće imamo znači sastanak stručne službe gdje tu su uključeni zoolozi, veterinari, nutricionisti, tako gdje o stručnim stvarima govorimo i najviše i o vrstama i o životinjama, o tome. Zatim imamo forume, imamo dio koji nazivamo PR, edukacija, marketing, koji opet zajedno osmišljavaju. Onda se svi zajedno s jednom, ali koliko god je odgovoran i dosta, rekao bih, intenzivan rad svih kolega u zoološkom vrtu, isto tako i veliko zadovoljstvo, ali ono što nas sve povezuje, velika ljubav prema životinjama. I sad, među svim tim ljudima ima iznimno lijepih i kreativnih ideja koje stavimo na stol, raspravimo o njima, neke iskopiramo, što rade u drugim zoološkim vrtovima, ali iskopiramo s ponosom. Tako da, to je teško reći, ali ja mogu reći da sam ja određenim iskustvom kroz posao i neke organizacije, nekakvih manifestacija, isto tako vjerujem donio nešto, ali svi djelatnici tu čine, ja bih rekao, tako nešto, ali i drugo, vjerujem i ova modernizacija, ove sve nove stvari koje radimo u zoološkom vrtu su nam jako puno donijeli pitanja izvana, od sponzora, od mogućih donatora, od gradskih tijela. Imamo izvanrednu suradnju sa Gradskim uredom za poljoprivredu i šumarstvo, prvenstveno zatim turističkom zajednicom grada Zagreba. Pa evo, gradonačelnik nam je čest gost i on uvijek ima nekakvih ideja. Tako da, evo, pa i od vas novinara, pa vi uvijek kad ste bili kod nas, uvijek ste ili nešto pitali ili doprinijeli određenom kritikom isto tako. No. Jer... a isto tako posjetitelji vrlo često. Znači nikad ne zanemarujemo kritike posjetitelja, naravno da smo ponosni na pozitivne, na one negativne, odnosno na one gdje se trebamo popraviti, one još naravno puno ozbiljnije primamo i trudimo se. Ono što je iznimno bitno za istaknut je da nismo mi još potpuno sretni sa svim nastambama i da intenzivno radimo i planiramo kako
napraviti cijeli zoološki vrt upravo onakav, a u cilju dobrobiti životinja, onakav kakvim bi htjeli biti. I vidimo sve i ono što vide i posjetitelji. Evo, spomenuli ste vas i vaše suradnike, odnosno zaposlenike zoološkog vrta, da vas veže prvenstveno ljubav prema životinjama, ali koliko ljudi je potrebno da bi Zagrebački zoološki vrt funkcionirao na ovoj razini na kojoj danas funkcionira? Pa trenutno nas ima 78 u zoološkom vrtu, u ustanovi više naravno sa Dumovcem, ali tih 78 je tako jedno zaposlenih ljudi u ustanovi, ali pored toga moramo pribrojati brojne volontere koji nam dolaze, koji su nam iznimno bitni i evo još jednom velika hvala volonterima koji dolaze, koji stvarno rade od srca i neki tu rade godinama, imamo ih od mlađih generacija do starijih generacija. Zatim tu imamo pripravnike koji rade, koji isto tako unose i svoje svježe ideje i energiju i entuzijazam. Zatim vanjske suradnike s kojima surađujemo, tako da je uvijek živo kod nas. Evo, osim što provodite zapravo različite edukacije, također često ste otvoreni za humanitarni rad. U zoološkom vrtu je zapravo nedavno prikazan i jedan spot sa svojom humanitarnom porukom i humanitarnim ciljom, pa evo, preporučam da pogledamo prilog. Humanitarna udruga Možemo zajedno, na čelu koje se nalazi mladi učitelj geografije Dejan Nemčić, djeluje već 1,5 dana, a glavni cilj im je pomagati hrvatskoj djeci te djeci zemalja trećeg svijeta. Upravo su zato u zoološkom vrtu grada Zagreba predstavili video spot za pjesmu Ti pruži ljubav, ti traži ljubav, kao projekt kojim se afričkoj djeci osiguravaju za liječenje od malarije i školski pribor. Veliki trenutak u mom životu, u projektu koji evo mijenja sudbinu mnoge djece u svijetu, ne samo u Hrvatskoj. Izlazi spot i pjesma Ti traži ljubav, ti pruži ljubav i to će nešto biti totalno osvježenje u hrvatskim školama. U Africi svake 4 sekunde od malarije umre jedno dijete. Hrvatska djeca će donacijama jedne kovanice medvjeda moći spasiti nečiji život, jer lijek za malariju stoji 5 kuna. Svjesni važnosti pomaganja, prostor za promociju pjesme ponudio je Zoološki vrt grada Zagreba, a posjetitelji Divljeg srca mogu 5 kuna donirati u suvenirnici na ulasku u Zoološki vrt. Mislim da je suradnja vrlo logična i Zoološki vrt grada Zagreba sudjeluje u brojnim humanitarnim aktivnostima, što prema životinjama, što prema ljudima. Posebno nam je drago da možemo surađivati sa profesorom Nemčićem i on je ponos Hrvatske ove godine, tako da i pomoći afričkoj djeci sa tim simboličnih 5 kuna možemo svakom djetetu osigurati lijek od malarije, koja je još uvijek danas u 21. stoljeću nevjerojatno da toliko i života i bolesti, znači toliko života odnosi. U čitavoj priči Robert Mareković s grupom Swingers zaslužan je za glazbeni dio. Razmišlja se na koji način spojiti moju vokaciju glazbenu koja je nekako vezana s 50. 60. i njegova koja je dakle afrička. S obzirom da ja uglavnom gravitiram prema nekoj američkoj glazbi, on sam se sjetio dakle te pjesme Lion Sleeps Tonight koja je stvari bazično Zulu pjesma afrička koja je bila veliki hit početkom 60-ih. Ne? I uglavnom to je nekakav, našao sam neku zajedničku poveznicu, dakle da pomirimo Afriku i Ameriku, dakle moj izričaj, odnosno izričaj mog benda Swingers i dopala mu se ta cijela priča, mislim da smo napravili dobar spoj, dakle da imamo i Afriku i Ameriku u jednom, dakle i Swingers i dakle Dejana i Afriku smo pomirili u tom, dakle u toj pjesmi, u tom projektu. Svi se možemo udružiti i donacijom od simboličnih 5 kuna spasiti nečiji život. Evo, pogledali smo jednu zanimljivu humanitarnu akciju, zapravo u kojoj surađuje i Zoološki vrt grada Zagreba. Možete li nam malo ispričati nešto o toj suradnji? Vidjeli smo vas i u prilogu. Hvala, da. Pa nemam što dodati. Prvo se čovjek raspameti kad čuje da u 2017. može svake 4 sekunde dijete od malarije umrijeti u Africi, ne pokraj svih znanstvenih dostignuća novaca, tako da to se kao i svi građani mogu reći, može se raspametiti. Možemo biti samo zahvalni i profesoru Nemčiću i gospodinu Robertu Marekoviću što smo dobili mogućnost ugostiti u Zoološkom vrtu, ali evo ova snimka je i ovi intervjui su rađeni upravo na tom katu iznad restorana, odnosno u samom restoranu
gdje i naravno preko dana možete i na katu pojesti nešto, ali smo otvoreni za suradnju sa svim zanimljivim, pogotovo humanitarnim, pogotovo kad govorimo, nije nužno vezano u životinje, ali evo, dobrodošli ste u Zoološki vrt. A ovo je bio jedan prekrasan dan, ali bilo je još jedno, ali kad ste mi pitali otkud neke ideje za nekakve stvari. Evo upravo kod takvih manifestacija, nakon samog ovog službenog nekog dijela, prošetali smo se pogledati malo naše laviće i onda sa gospodinom Marekovićem, koji je isto Zagrebčan, sa gospodinom Nemčićem šećemo okolo, onda oni pitaju ovo, ono, pa sjećam se kad je ovo, ono, i tako dolazite do nekih ideja. Recimo gospodin Princ koji je svirao na ovim bubnjevima, meni je odmah bila ideja kad nam je zasvirao na bubnjevima na početku promocije. Naš Lavić im je rođen 16.6. Ispred Nove Lavare imamo Novi Zebrin trg. I sad si zamislite šta ćemo mi sve 16. odnosno oko 16.6. i rođendan Zoološkog vrta. Sad ste nam odali jedno od iznenađenja. To nije iznenađenje. Svake godine obilježavamo Dan Zoološkog vrta. Ove godine će biti rođendan naših lavića, ali naravno nam neću otkriti šta ćemo sve raditi, ali možete se zamisliti da ćemo raditi puno toga. Mnogi od naših gledatelja zapravo ne znaju da je Zoološki vrt grada Zagreba direktno povezan sa Dumovcem te Zagrebačkim životinjskim kutkom. Što je to životinjski kutak? Životinjski kutak je jedan prekrasan prostor na uglu Vlaške ulice i Kamalfove ulice, koji je predviđen kad je otvoren kao jedan informacijski centar u dva dijela, odnosno iz dva razloga. Prvo, nekim ljudima je Dumovec kao sklonište malo predaleko, pa onda iz Dumovca nekoliko puta tjedno vodimo pse i mačke na udomljavanje u sam informacijski centar, u životinjski kutak, a drugo kao promocija isto tako u centru grada samog Zoološkog vrta, a treće kao i edukacijski centar gdje se educiraju opet isto tako brojna djeca i građani od odgovornog držanja kućnih ljubimaca do edukacije u tom nekakvom zoološkom, biološkom smislu i onoga što postoji u Zoološkom vrtu i gdje surađujemo s brojnim udrugama. Samim gašenjem onog infocentra Saveza udruga za zaštitu životinja grada Zagreba, mi smo prebacili taj infocentar isto tako u životinjski kutak i nekako u zadnjih godinu dana malo više taj životinjski kutak ima više ulogu upravo oko tog spašavanja životinja i više suradnje da bismo bili efikasniji u spašavanju životinja sa cesta, ali smo naravno zadržali edukaciju, imamo divlje srijede i svašta radimo sa raznim udrugama, ali kažem, više životinja za udomljavanje i tamo prisutno. Prisutne su nam nove djelatnice koje su došle iz infocentra Suze i ta jedna, vjerujem, još uvijek to onako jedan kotačiće slažemo, ali ta suradnja znači i sa našim ekipama u Dumovcu do suradnje sa ovim novim odjelom komunalnog redarstva za životinje. Vjerujem da je to na tragu jedne izvanredne organizacije skrbi oko divljih i domaćih životinja grada Zagreba. Također Dumovec, ova godina i protekla godina su stvarno jako pozitivne što se tiče broja udomljenih životinja. Surađivali ste također na brojnim, moglo vas se vidjeti na brojnim akcijama koje se građane potiče na udomljavanje napuštenih životinja. O kojoj brojci može pogovoriti? Govorimo o rekordu u siječnju, preko 115 udomljenih životinja, znači to je rekord, znači ukupno preko 1400 životinja udomljenih u 2015. godini i rekordna godina, ali rekao bih nije rekordna, to uvijek može se malo krivo gledati, da imamo veći broj napuštenih životinja na cesti, nego vjerujem da sve ove aktivnosti koje ne provodimo samo mi u Dumovcima, nego i jedna mreža udruga za zaštitu životinja i naši kolege prijatelji životinja, često to radimo zajedno, oko odgovornog držanja kućnih ljubimaca i potrebe za udomljavanjem. To su, vjerujem, rezultati, a čak bih rekao da je moj dojam, makar to teško možete mjeriti, da ljudi manje napuštaju životinje, upravo isto zbog te edukacije. Ono što se nikad nećemo morati raditi je prvo raditi unutar
samog Dumovca i naših mobilnih ekipa i svega da budemo što kvalitetniji i bolji na boljoj usluzi građanima, makar ne udomljavamo i ne spašavamo samo kućne ljubimce ostavljene, napuštene, nego to radimo i sa divljim životinjama. A drugo unutar naše same organizacije, nego radimo i u samom Dumovcu na onom kompleksu, već se vide konture, gotovo da je gotovo novo, zgrade su, odnosno pred kraju, sad ide unutarnje uređenje gradskog groblja za kućne ljubimce u gradu Zagrebu sa krematorijem. Radi se idejni projekt skloništa za mačke. Radimo na projektu novog prihvatilišta za divlje životinje, radimo na projektu nove karantene, tako da se vrlo intenzivno radi. Naravno, to sve radimo u suradnji sa Gradskim uredom za poljoprivredu i šumarstvo, koje je nama kao resorno ministarstvo, recimo tako, unutar grada Zagreba. I izvanredno surađujemo sa spominjem i prijatelje životinja i Nojnu Arku, koja na prostoru Dumovca spašava ranjene životinje, pa tako surađujemo vrlo blisko. I kod skloništa za mačke bih ipak rekao jednu kontraverzu koja ide okolo. Znači, Gradski ured za poljoprivredu i šumarstvo provodi razne aktivnosti od hranilišta tih gradskih mačaka do provedbe kastracije i njihovog vraćanja tamo. Znači, to sklonište koje radimo, jer sada nam je u Dumovcu kapacitet za mačke 10 do 15, gdje većinom govorimo o ranjenim mačkama. Jer nemamo veći kapacitet i zbog toga radimo projekt skloništa za mačke. U koji apsolutno neće njegovom izgradnjom se prekinuti ni jedna od ovih aktivnosti o kojoj govorimo, niti će se otimati ljudima mačke iz ulica kojih zajednički hrane i tako, ali mi smo danas vrlo često u situacijama da nemamo kapacitet za mačke koje su ranjene, za mačke koje iz raznih, znači neke kućne mačke koje nisu svoj život provele tako u određenom kvartu tih gradskih mačaka, koje ne možete na taj način pustiti u prirodu. Mi nemamo kapacitet za takve. Mi nemamo kapacitet za nekakve mačiće stare 5 tjedana ili 2 tjedna gdje mi je mama stradala negdje na ulici. Mi nemamo kapacitet da kod neke tragične situacije u obitelji nekakve 2-3 mačke koje su živjele u nekom stanu. Znači, to govorimo prvenstveno o skloništu za mačke koje se ne mogu zbrinuti na ovaj način. Bliži nam se ljeto, nije nam još na vidiku, ali iznenadit će nas vrlo brzo. Zapravo godišnji odmori su nekako i udarno vrijeme kada ljudi napuštaju svoje kućne ljubimce, pa može 2 rečenice što biste poručili našim gledateljima pri samoj odluci nabave svoga ljubimca. Pa ja sam dugogodišnji supruga uzgajivači i pasa i mačaka. Kad god razgovaramo sa novim vlasnicima, uvijek im govorimo da pada dlaka, da pas mora i nuždu i pas ima svoje potrebe. Znači, odgovorno ponašanje i od uzgajivača, ali odgovorno ponašanje prvenstveno treba biti od vlasnika. Znači, ako ste u dvojbi da se ne možete kvalitetno brinuti o kućnom ljubimcu kojeg bi htjeli nabaviti, nemojte ga nabaviti. Nemojte, jer s druge strane puno ljudi misli, jer vrlo često, pogotovo prijatelji životinja, mi zajednički radimo jednu kampanju s njima uvijek prije ljeta. Gdje se jako ističe to, ne nabavljate životinju ako niste spremni. I s druge strane onda ljudi znaju, ba dobro, ja ću nabaviti, ako to ne funkcionira, vraćam ju u domove. Vraćam ili ću ju dati u domovec. Ne, mi ne funkcioniramo kao hotelu. Zato postoje kazne, zato ili naravno vlasniku koji ne traži izgubljenu životinju. Tako da, molim vas, nemojte uzimati kućnog ljubimca ako niste u mogućnosti. S druge strane, naravno, molim vas, ako ste u mogućnosti, udomite ih. Vas se gotovo svaki dan može vidjeti u zoološkom vrtu, među 7000 i nešto jedinki, koliko ste ih spomenuli. Imate li svog miljenika? Nemam, i baš kad smo razgovarali prije emisije, mene malo iznenadilo pitanje. Da li je to nekako podsvjesno da se ne želim vezati, odnosno ne vezati u smislu, nego stvarno, naravno da će interakcija sa, recimo, primatima, majmunima, ili interakcija sa velikim sisavcima ili tako nešto će vam biti zanimljivije, ali je interakcija, jel? Ali sama zanimljivost pojedinog
gmaza, pojedinog insekta, pojedine ptice, ribe, jednostavno me toliko fascinira, a toliko nam se dnevno stvari događa da ja čak nemam vremena sad ono što mogu ti maritelji, na primjer, provoditi malo duže vremena sa nekakvom životinjom, tako da nema me zimca. Prije gotovo 1,5 godina postali ste ravnatelj Zoološkog vrta grada Zagreba. Koliko vam se život od tada promijenio? Pa dosta. U smislu nije se toliko promijenio, ali sam uvijek bio iznimno aktivan na nekakvom poslovnom planu ili kinologiji i tako, ali mogu reći da je rad u Zoološkom vrtu iznimno uz zahtjevnost, uz odgovornost, iznimno prekrasan posao. I mogu reći da smo privilegirani što radimo tamo. U jednom članku sam pročitala kako vi zapravo od životinja ne odmarate ni kad dođete doma nakon radnog vremena. Također i u vašem domu imate dosta kućnih ljubimaca, ako sam dobro pročitala, pa možete li nam reći s kim vi uživate kod kuće? Pa mi imamo 12 pasa, 8 mačaka, 4 zamorca i papigu Žako. To je moj cijeli život je obilježen od profesije do hobija, do svega sa životinjama. Supruga slično. I sad imamo 2 kćeri, jedna je 7 godina, druga 8 godina. Sve me strah kad još jače narastu, zato je ista priča. Tako da, kako se uspijevate brinuti o toliko? Pa mogu reći da se supruga većinom brine, ona je pravi naš timaritelj kod kuće, a ja zbog obaveza i svega najčešće dolazim uživati. Evo, za sam kraj, rekli ste nećete nam otkrivati iznenađenja koja nas očekuju što se tiče novih životinjskih vrsta u Zoološkom vrtu, ali barem nekakav poziv koji bi nas možda zaintrigirao zašto bi trebali u sljedećem razdoblju posjetiti Zoološki vrt. Pa gotovo da neće biti vikenda, gotovo da neće biti tjedna u kojima vam nećemo predstaviti nešto novo. A oštro oko naših stalnih posjetitelja, da se već danas prošeće oko nekih nastambi, vidi šta smo renovirali, tako bi moglo posumnjati što radimo. Evo, gospodine Skok, ja vam se zahvaljujem što ste bili naš gost i želim vam puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama i puno hvala Jabuci TV i vama što nas toliko često i toliko lijepo pratite. Hvala vam još jednom. Poštovani gledatelji, mi smo stigli do kraja prvog dijela svakodnevice. Slijedi kratki reklamni blok i vidimo se uskoro.